Dobar dan. Naša predavanja nastavljam temom iz područja filozofije. Danas govorim o drevnoj afričkoj filozofiji, točnije svjetonazoru afričkog kontinenta, a to je Ubuntu. Evo što o tome kaže bivši američki predsjednik Barack Obama. Južna Afrika darovala je svijetu najveće blago, Ubuntu. To je spoznaja kako smo svi povezani putevima, nevidljivim ljudskom oku, kako postoji zajedništvo ljudskog roda, kako ostvarujemo sebe i druge kroz našu brigu prema drugima. Ta ideja osobnog ostvarenja kroz brigu prema drugome u zapadnom je društvu stara tek 100 godina. Načela empatije i brige na zapadu se temelje na idejama filozofa Edmunda Husserla, Martina Heideggera, Emanuela Levinasa, Martina Bubera i drugih. No stanovnici afričkog kontinenta tu su mudrost otkrili već prije više od 1000 godina. Zapadna filozofija empatije, takozvana kontinentalna filozofija, kojoj pripadaju navedeni autori Husserl, Heidegger, Levinas i drugi, nije osobito popularna u drugom je planu. Trenutno je na vrhuncu takozvana analitička filozofija, odnosno neuroznanosti, istraživanje mozga i sve drugo što se bavi analizom, mjerenjem, seciranjem. Iskustvo bivanja u svijetu, kao i doživljaj života, u drugom su planu. Afrička filozofija i filozofija Zapada u svojoj su potrazi za istinom došli do različitih odgovora. Istina Zapada u svemu se razlikuje od istine Afrike. Odgovor na vječno egzistencijalno pitanje tko sam ja, gdje se mogu pronaći? Za zapadnjaka i za Afrikanca nije isti. Zapadnjak istinu traži u sebi, otkriva sebe, radi na sebi. On vjeruje kako je istina skrivena negdje u dubinama nesvjesno i vjeruje kako će problemi nestati kada jednom osvijesti svoju podsvijest. Suprotno tome, Afrikanac ne traži istinu, već zajedništvo. On traži iskreni odnos, drugu osobu s kojom će dijeliti svoju sreću i svoje probleme. On ne vjeruje kako je istina skrivena negdje unutra, a individualnost i sebičnost zapadnog čovjeka jako ga čudi. On vjeruje kako se sreća ne postiže odvajanjem, izolacijom od drugog. On i ne vjeruje kako je odvojenost uopće i moguća. Baš suprotno, sreća je u bliskosti s drugim. Tako na vječno i svima poznato pitanje, zašto je moja osobnost tako slaba, tako krhka, uvijek na pragu sloma? Zapadnjak odgovara, jer se nisam dovoljno analizirao, nisam dovoljno spoznao sebe. Zapravo, nisam se dovoljno bavio sobom. Afrikanac bi rekao, jer sam usamljen, moram naći druge i posvetiti se njima. Pitam se, može li razlika u svjetonazoru uopće i biti veća od spomenute? Ne znam tko je u pravu, ali znam kako nam zapadna filozofija dualizma, po kojoj svi živimo za sebe, odvojeni jedni od drugih, nije pomogla. Upravo suprotno, dovela nas je na rub katastrofe, one ekološke kao i one psihološke. Epidemija, depresije, socijalne fobije, svih oblika ovisnosti svakodnevno raste. Zato vjerujem kako nam svaka filozofija koja u prvi plan stavlja zajedništvo, a ne dualizam, može pomoći. Što je Ubuntu? Ubuntu na rječniku plemena Zulu znači postajem osobom kroz druge ljude. U zapadnom je svijetu na sličnu ideju došao njemački filozof Edmund Husserl svojom filozofijom fenomenologije. U korijenu fenomenologije otkrivamo takozvanu intersubjektivnost, spoznaju kako je odnos sa svijetom jezgra i temelj osobnosti. Ubuntu pripada pravcu kojeg neki nazivaju etnofilozofija. Etnofilozofiju možemo odrediti kao zbirku mudrosti, mitova, izreka, ideja koje prevladavaju određenim područjem. Začetke Ubuntu filozofije nalazimo u plemenima Južne Sahare, koja govore Bantu jezikom. Riječi Bantu i Ubuntu imaju zajednički korijen, a to je riječ Ntu, što znači čovjek,
drugi je naziv za Ubuntu i Hunhu, što označava ljudsku egzistenciju. Na području Ruande i Burundija pojam Ubuntu istovremeno označava dvije stvari. Označava ljudskost, ali i ljudsku darežljivost i uviđavnost. Po tome se uviđavnost, darežljivost i empatija ne mogu odvojiti od ljudskosti. Ono što čovjeku daje njegovu ljudskost, njegova je usklađenost s drugim ljudima. Koliko doživljavam i brinem za druge, toliko me ima. Njihova reakcija na moju pažnju, ono je što me čini cjelovitim. To temeljno zrcaljenje moje osobnosti u svijetu jest Ubuntu. Ubuntu je više od filozofije, to je način života. Možemo reći kako je Ubuntu praktična filozofija u kojoj se duhovni razvoj ili rad na sebi temelji na svijesti o potrebama drugoga. Možemo sažeti duh Ubuntua u nekoliko riječi. Svi smo povezani i ne možemo pronaći sreću dok svi nisu sretni. U tome je Ubuntu sličan filozofiji budizma, čiji sljedbenici odustaju od vlastitog prosvjetljenja sve dok svako biće u svemiru nije slobodno. Takvu radikalnu sućut ili radikalnu empatiju u budizmu zovu karuna. Nekoliko riječi o zapadnoj kontinentalnoj filozofiji. Riječ Ubuntu svemu odgovara pojmu koji koristi filozof Martin Heidegger kako bi opisao zajedništvo, a to je riječ mitsein, bivanje s drugima. Pojam kojeg Heidegger često rabi jest zorge, odnosno briga. Slična afričkoj filozofiji je i ona francuskog filozofa Maurice Merleau-Ponty-a. On kaže, ja živim u izrazu lica drugih ljudi, baš kao što oni žive u mojem. Takvo određenje autentične osobnosti otkrivam i u psihoanalizi Heinza Kohuta. Kao što već znamo, to je pojam objekt sebstva, self-objekt. U slobodnom prijevodu, self-objekt je objekt, točnije osoba koja me drži na okupu. Drugi naziv za Ubuntu, odnosno zajedništvo, otkrivam i u suvremenoj psihoanalizi Roberta Stolarova i Georgia Atwooda, Kohutovih učenika. To je pojam intersubjektivno polje. Intersubjektivno polje je prostor razmjene misli i osjećaja, prostor zajedništva. Čudim se što riječ Ubuntu poznaje svako afričko dijete, dok je ideja zajedništva Heideggera i Kohuta većinom nepoznata. Ali u tome vidim cilj i smisao ovih predavanja, upoznati i približiti suvremenu filozofiju i suvremenu psihologiju široj publici. Posebno filozofiju fenomenologije i egzistencijalizma, kao i intersubjektivnu psihoterapiju. Naglasio bih kako postoji više oblika egzistencijalizma, onaj o kojem govore Sartre, Camus, Frankl i Yalom, temelji se na prvobitnoj takozvanoj primordijalnoj usamljenosti. To je ideja kako smo svi u svojoj jezgri posve sami. To nije Ubuntu. Ubuntu je Husserlov, Heideggerov i Levinasov egzistencijalizam, u kojem je na početku svega, na samom izvoru prostora i vremena, odnos. Ubuntu filozofija, ta filozofija zajedništva, ne poznaje to što filozof Emanuel Levinas naziva totalizacija ili kolonijalizam, odnosno strana joj je svaka ideja hijerarhije. Hijerarhija, odnosno prevlast jedne istine, osobe ili ideje, uvijek znači kolonijalizam. Afrička kultura nikada se neće u cijelosti oporaviti od zapadnog kolonijalizma. Afriku je gotovo uništila potreba zapadnog čovjeka da se širi na svijet kako bi ga preuzeo. Ja vjerujem kako je potreba da se na svijet širimo. To je osnovna potreba ljudskog bića, ali tek ako se temelji na simetriji i uzajamnosti. Nije dovoljno širiti svoje ideje i svjetonazor. Potrebno je istovremeno prepoznati i prihvatiti tuđe ideje. Nije dovoljno tjerati drugu osobu da bude mi. Potrebno je istovremeno i biti drugom osobom. Tek tada počinje dijalog. Možemo reći kako je afrički Ubuntu svjetonazor jedva preživio zapadne kolonijaliste koji su nametali svoje ideje, filozofiju i religiju.
U susretu s takvom količinom nerazumijevanja i bešćutnosti, afrički čovjek nije mogao učiniti ništa. Zapadno je društvo tako pokorilo i koloniziralo čitav svijet, još malo pa će i svemir. Ipak nije postalo ni malo mudrije ni sretnije. Time što je u svijetu iskorijenio svaku drugost i različitost, zapadni čovjek nikada nije bio toliko usamljen. Pitam se, nije li Ubuntu samo za Afrikance? Ne, Ubuntu uključuje cijelo čovječanstvo. On ruši nacionalne i rasne granice. On nadilazi zemljopisne, političke, religiozne i rodne barijere. On uključuje sav ljudski rod. Također se pitam, nije li Ubuntu mrtav? Nije li Afrika pred raspadom? Ne, dugo se vremena Afrika odricala svoje filozofije, nastojeći preuzeti onu zapadnu, temeljenu na dualizmu, na odvojenosti od svijeta i na kontroli svijeta. Međutim, to je prošlost. Nova se Afrika vraća svojoj izvornoj filozofiji i filozofiji zajedništva. Dekolonizacija afričkog kontinenta temelji se upravo na filozofiji zajedništva. Tako Uganda, Tanzanija i Zimbabve svoje mlade države grade po načelima Ubuntu filozofije. Koja su to temeljna načela Ubuntu filozofije? Neka od njih su ljudskost, uviđavnost, gostoljubivost, empatija, prijateljstvo, darežljivost, ranjivost, pažnja, sućut. Na prvom je mjestu ljudskost, a ne humanizam, jer Ubuntu filozofija naglašava razliku između ljudskosti i humanizma. Ono prvo je doživljaj bivanja čovjekom, dok je ovo drugo ideologija, koja u prvi plan stavlja čovjeka i njegove potrebe, dok su pri tome druga živa bića i njihove potrebe zapostavljene. Što je duh Ubuntu filozofije? Povjesničar iz Zimbabvea Stanlake Samkange ovako tumači duh Ubuntu filozofije. Biti čovjek znači potvrditi, prepoznati ljudskost druge osobe i na tim temeljima graditi humani odnos. U prilici koja od nas traži odluku, hoćemo li zabrati vlastito bogatstvo ili ćemo sačuvati život druge osobe, trebamo staviti život na prvo mjesto. Kralj svoj status i svu moć koju taj status uključuje, duguje volji ljudi kojima služi. Kako kaže Samkange, jedna je od najvećih vrlina koju Ubuntu sadrži, dijeljenje. U duhu je Ubuntu filozofije da gost mora biti siguran u kući svog domaćina, gdje se za njega brine i pazi, uvijek besplatno. Putnik koji zastane na svom putu ne treba tražiti hrane i vode. Mještani mu nude hranu i vodu, nastoje ga zabaviti i opustiti. Ubuntu posebno brine o napuštenoj djeci i siročadi. Svaka žena ili muškarac koji posjeduju duh Ubuntua ne mogu dozvoliti da dijete bude samo. Tada oni postaju njegovim majkom ili ocem. Posebno je zanimljiv postupak zajednice kod problema zločina ili drugog neetičkog djela. Ubuntu kaže kako zločin nije nešto što se dogodilo između žrtve i zlostavljača, već mnogo više. Vjeruje se kako su za zločin odgovorni svi, pa društvo nastoji pomiriti ne samo žrtvu i nasilnika, već nastoji pomiriti njihove obitelji, čak i cijelo selo. Kazna za nasilnika je nekoliko godina intenzivnog života u duhu Ubuntu, kako bi pokazao da je opet stekao društvenu svijest i odgovornost za druge. Vođa plemena ili kralj svojim djelima živi Ubuntu, što znači da se njegov život ne razlikuje od drugih. On tako ne vodi i ne naređuje drugima, već slijedi druge. Naređivati drugima što da rade bilo bi suprotno Ubuntu svjetonazoru. Dobar je primjer Ubuntu duha i običaj da se starije ljude ne zove njihovim imenom, već nadimkom. Njihovo je ime nešto što su bili prije života u zajednici, no njihov je nadimak posljedica njihovog boravka u zajednici. Ako je ime njihovo individualno biće, tada je nadimak njihovo društveno biće. Staviti zajednicu na prvo mjesto duh je Ubuntua. Slično tome na pitanje kada počinje ljudski život, Ubuntu odgovara kako ne počinje začećem, čak ne počinje ni rođenjem, već počinje bivanjem u zajednici. Tek kada ljudsko biće ostavi traga u zajednici i obratno, kada zajednica obilježi čovjeka, kažemo da je život zaista počeo.
Na kraju, prisjetimo se što kaže afrički teolog Desmond Tutu. Ubuntu govori o samoj jezgri ljudskosti. Nastoji upozoriti kako nije moguće biti ljudskim bićem u izolaciji. On govori o povezanosti i intersubjektivnosti. Zašto vjerujemo u individualnost kada znamo kako smo svi povezani i sve što radimo utječe na čitav svijet? Doviđenja i hvala na pažnji.